Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacije. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 1471 novi slučaj zaraze koronavirusom, a umrlo je nažalost 40 osoba, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Aktivnih slučajeva danas je 8117, od kojih su 1892 na bolničkom liječenju, a njih 215 na respiratoru. Od ukupno 760 obrađenih testova, danas je 90 novo oboljelih osoba s područja Splitsko-dalmatinske županije pozitivno na COVID-infekciju. Od ukupnog broja novo oboljelih, 51 osoba je kontakt ranije zaraženih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 1211 osoba nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju je 103 COVID-pozitivnih pacijenata u KBC u Split, od kojih se 20 nalazi na respiratoru. Preminula je jedna muška osoba u starosti od 83 godine koja je uz brojne komorbiditete bila pozitivna i na COVID-infekciju, izvijestio je stožer civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. Ministar zdravstva Vili Beroš danas je u Splitu predstavio Nacionalni plan oporavka i otpornosti. To je europski odgovor na krizu za sada bez presedana. Odgovarajući na ugrozu i nastojeći umanjiti štete COVID-epidemije, iznjedren je financijski instrument težak 672 milijarde eura. Prema riječima Beroša, Hrvatskoj će pripasti 24,5 milijardi eura, ali morat ćemo ih zaslužiti. Za zdravstvo je predviđeno 5% od tog iznosa, kazao je ministar Beroš. Sredstva su prilično velika. Kako bi se osigurala, EU je obavezala članice na reformske korake za koje postoje rokovi, etape i ciljne vrijednosti za dobivanje sredstava. Ovo je prilika koja se ne smije propustiti, naglasio je ministar zdravstva. Cilj ovih sredstava i nacionalnog plana za oporavak i otpornost je jačanje zdravstvenog sustava kako bi mogao adekvatno u buduće odgovoriti na određene izazove, bilo u vidu kroničnih nezaraznih bolesti, bilo u vidu emergentnih zaraznih bolesti. Ali isto tako predvidjeli smo i ono što je osnovno, a to je pravedno, adekvatno, kontinuirano pružanje i omogućavanje prava na zdravstvenu zaštitu. 5 je reformskih mjera od uvođenja mobilnih ljekarni u primarnu zdravstvenu zaštitu preko prioriteta u brizi za onkološke bolesnike do uvođenja strateškog upravljanja ljudskim resursima. Osigurani su i financijske održivosti zdravstvenog sustava. Moje skromno osobno promišljenje da je Europska unija opravdala očekivanja i da je našla određeni koncept na neki način odgovora na velike krize u budućnosti, da je Hrvatska našla svoje mjesto u kontekstu toga, međutim, s obzirom da je potrebno određeno reformsko utemeljenje, moramo svi skupa ozbiljno shvatiti ovaj zahtjev da bi postigli određene i rokove i ključne etape i ciljne vrijednosti, te da bi u konačnici povukli predviđena sredstva koja nisu nimalo mala u ovom trenutku. Splitski KBC će kroz program Digitalna slikovna dijagnostika osigurati 20 milijuna kuna s kojima je u planu nabava magnetske rezonance za pedijatriju te neurointervencijske digitalne angiodvorane, kao i digitalni dijaskopski RTG uređaj. Tu je program Digitalizacijska integracija operacijskih dvorana i robotska kirurgija vrijedan 60 milijuna kuna. Da je ovo povijesna prilika za klinički bolnički centar Split, ovi iznosi koji su ovdje prikazani su ulaganja koja drugačije ne znam kad bismo, u kojim okolnostima i kako, na koji način, iz kojih izvora dobili da bismo unaprijedili kvalitetu našeg rada. Zahvaljujem našem ministarstvu na izvanrednoj suradnji. Ponosan sam da je ministar sa svojim suradnicima, da ste prepoznali da je KBC Split ustanova u kojoj će se moći učinkovito unaprijediti kvaliteta rada ulaganjem u našu ustanovu. Ministar zdravstva ovom prilikom komentirao je i mogućnost popuštanja epidemioloških mjera na nacionalnoj razini od početka lipnja, naglašavajući kako će o tome ipak zadnju odluku donijeti struka. Moram reći da je potpuno jasno da nam je svima želja čim prije se vratiti u staro, normalno, na neki način u normalne životne tijekove koji su bili prisutni prije COVID krize, ali najbolji način za to je pridržavati se mjera, cijepiti se i onda će virus u jednom trenutku odustati. Sve i nadalje ovisi isključivo jedino o epidemiološkoj situaciji. Ono što je još jedan dodatni izazov, to je, a pogotovo vi u Splitu, Dalmaciji,
na našem prekrasnom Jadranu znate, a to je da nam se približava turistička sezona i da je naš cilj i zadatak omogućiti njeno uspješno odvijanje, a to ćemo opet napraviti na poznati način, pridržavajući se mjera, sprječavajući širenje virusa, cijepljeći se, i to vam je put ka uspjehu. Procjepljivanje ugostitelja na razini je županija, lokalnih koordinatora i turističkih organizacija, a upravo su oni prioritetna skupina, naglasio je ministar. Što se tiče COVID putovnica, ministar je rekao kako je to aproksimativno pitanje. Koliko virus ostane među nama, odnosno bolje rečeno, ukoliko dozvolimo virusu da ostane među nama, morat ćemo naći neki način suživota. Da li će to biti COVID putovnica, COVID certifikat koji će nam omogućavati razne aktivnosti od posjećivanja koncerata, putovanja avionom do ulaska, čak u nekim zemljama i to predviđaju dućane, ostaje za vidjeti. Ministar Beroš, koji je danas u Spaladium Areni sudjelovao u cijepljenju, rekao je kako je zadovoljan s procjepljivanjem s obzirom na količinu cjepiva koja je stigla u Hrvatsku, a uskoro bi se količine trebale značajno povećati. Ovim ritmom cijepljenja do kraja lipnja bit će procijepljeno 50% građana iznad 60 godina, a do sada je 919.139 građana primilo prvu dozu cjepiva. Inspekcije dolaze i odlaze, a stvari se ne mijenjaju u Vranjicu. Zato je inicijativa Mjesto koje hoće živjeti organizirala prosvjed ispred Lučke kapetanije u Splitu. Mještani Vranjica već duže upozoravaju na onečišćenje mora u svom akvatoriju, ali bez uspjeha. Građanska inicijativa Mjesto koje hoće živjeti organizirala je danas prosvjed pred Lučkom kapetanijom i Lučkom upravom. Iako imaju veliku podršku, na prosvjedu ih se pojavilo tek desetak kako bi ispoštovali epidemiološke mjere, ali ujedno još jednom upozorili na onečišćenje mora u svom akvatoriju. Na adresu brojnih inspekcija poslali su 1000 prijava, niti jedna nije riješena. Danas smo se okupili na poslati mirnu poruku ispred Lučke kapetanije svim institucijama, znači evo vapa iz Vranjica na preko 1000 prijava do sad na razna onečišćenja, razne nepravilnosti u radu, na pomorskom dobru, oko pomorskog dobra, znači od DIRH-a, Lučke kapetanije, Lučke uprave, Ministarstva mora, prometa, infrastrukture, nikakvih rješenja, rezultata do sad nismo vidjeli. Eto, još jedan put smo došli apelirati na sve te institucije da i mi zaslužujemo pravo na normalan život u skladu sa svim zakonima zaštite okoliša. Iako kažu kako očekuju neke promjene, nisu optimisti jer se u posljednjih godinu dana, osim načelnih podrški političara, nije ništa dogodilo. Očekujemo neke promjene, do sad ih nismo vidjeli, nadamo se da će doći. Jednostavno, ništa drugo ne postavljamo nada, mi ćemo nastaviti, mi ćemo biti uporni i stvarno nećemo odustati. Evo i s ovim još jedan put želimo poslati tu poruku da mi stvarno nećemo odustati od naših zahtjeva i bit ćemo ustrajni i uporni. Želimo samo da se, znači, sve ovi poslovni subjekti koji su okružuju Vranjic, i to jest koje se nalaze u Kaštelanskom zaljevu, da rade u skladu sa zakonima zaštite o radu i zakonima zaštite okoliša. Znači, imamo, svi vrlo dobro znamo koji su to problemi, Salonit koji je u stečaju već 15 godina, gdje se radi mimo svih zakona zaštite okoliša i zaštite o radu, Vranjic također, Brodoremont koji je isto u stečaju, Sjeverna luka, Žitni terminal, znači svi oni rade po nama, a i imamo dosta dokaza što svakodnevno i nažalost možemo vidjeti iz naših slika i objava da oni svi ne drže tih zakona. Pisali su svima od Lučke kapetanije i Lučke uprave do Ministarstva mora, ali rezultata nema. Na ovaj način, kažu, željeli su upozoriti nadležne službe da su živi i da su još uvijek tu. Ovo mirno okupljanje smo organizirali u podne i jedan minut. Zašto? Jer obično reču kao minut do podne, mi smo već prošli to podne i već smo zagazili u Novi Sad u taj minut, već nam je i kasno lagano. Zato samo želimo upozoriti, apelirati, želimo zdrav život našoj djeci, mislim da su zaslužili, ne tražimo nikakva zatvaranja, želimo samo da se poštuju pravila, ne ukidamo ni radna mjesta, nikome ne želimo zlo, želimo svima dobro, uključujući nas, ne samo Vranjic, znači mi spadamo pod Kaštelanski zaljev, mi smo mala točkica u Kaštelanskom zaljevu, ako patimo mi, vjerujte, pati i cijeli Kaštelanski zaljev, jer ono što dođe u Vranjic, bura vrati nazad i u Kaštela i u Trogir i na Bene, i prema tome nismo samo mi. Radi se o 180.000 ljudi koji gravitiraju Kaštelanskom zaljevu. Zato molimo, apeliramo,
institucije, napravite nešto. Nemojte nam samo poslati poruku počinitelj nepoznat ili neke nebulozne, mislim, neka izjave, rješenja koja nemaju veze stvarno s ničim. Nismo u vrtiću. Od prosvjeda i akcija, ali i upozoravanja na sustavno onečišćenje kako mora, tako i obale u Vranjicu, neće odustati. Naime, imaju veliku podršku građana i zato će pokušati za sada na miran način riješiti ovaj problem. Ali ako ne uspiju, spremni su i na veće akcije. Ovogodišnja tema Međunarodnog dana medicinskih sestara, dana sestrinstva, pod utjecajem je globalne pandemije bolesti COVID-19 na zdravstveni sustav, medicinske sestre i tehničare. Pandemija bolesti COVID-19 još je više učvrstila važnu ulogu medicinskih sestara i medicinskih tehničara u održavanju zdravlja ljudi tijekom cijelog životnog vijeka, ali i pokazala koliko ih nedostaje u javnozdravstvenom sustavu. Pandemija COVID-a jasno je pokazala važnost medicinskog osoblja u okvirima globalne ugroze. Evo ovim putem čestitam svim svojim kolegicama i kolegama naš dan i evo nadam se da će cijeli ovaj svit i da će svi imati obzira prema nama i da će uvažiti naš trud posljednju godinu dana i sve ove godine, jer to je bio jedan veliki izazov za sestrinstvo, za nas gdje smo pokazali stvarno naša velika srca. Mnogi kad opisuju ovu vašu proteklu godinu i rad u tijeku pandemije, kaže jednako i slično ratnom radu. Otprilike da. Mene je to tako i posjetilo, ja sam onda bila mlada sestra i baš me posjetilo na te naše ratne dane. Tako, jedno zajedništvo je sada se pokazalo veliko. I eto, drago mi je da smo se pokazali. Ujedno je ova pandemija pokazala na problem nedostatka medicinskog osoblja. Iako se u posljednjih nekoliko godina često ukazuje na taj problem, puno toga se nije promijenilo. Zato sindikati traže od ministarstva da povećaju kvote upisa medicinskih sestara za barem 50%. Nema sestara medicinskih uopće na tržištu, kriza je što se tiče zdravstvenog osoblja, pogotovo medicinskih sestara i tehničara. Tako evo, nadam se da će se tek ako taj dio uspjeti riješiti. Mlađe sestre medicinske i tehničari nekako baš nemaju interesa za doći raditi u bolnički sustav, nažalost. Morat ćemo pronaći nekakve modele da njih nekako da ih privučemo, da nama olakšaju i da nam bude svima malo bolje. Pa da, ne samo da rade izvan granica države, nego odlaze raditi totalno druge djelatnosti koje nemaju veze sa medicinom. A sad načine koji bi mogli privući njih, zaista ne znam. Stvarno ne znam, mislim da su prvenstveno novac. Svi mi radimo za novce i od novaca živimo. A sad, da li će to imati odjeka, mi se stalno trudimo, dajemo sve od sebe, vidjet ćemo. A u povodu Međunarodnog dana medicinskih sestara, patronažne sestre Županijskog doma zdravlja održale su javno zdravstvenu akciju pod sloganom Upoznaj svoju patronažnu sestru. Sama riječ patronažna sestra dolazi od latinske riječi patronus, što bi značilo zaštitnica, odvjetnica, i mi i volimo za sebe reći da smo odvjetnice i zaštitnice obitelji. Tako da nama je u fokusu našeg rada prvenstveno očuvanje zdravlja postojećeg, sprečavanje nastanka bolesti i ukoliko bolest dođe da se ne sa komplikacije. Uglavnom radite u obiteljima, u kućama, na poziv pacijenta. Tako je, naš posao je prvenstveno u domu naših pacijenata, ali imamo i radove u gradskim kotarevima, znači djelujemo u široj zajednici. Medicinska ili patronažna sestra ili medicinski tehničar nije zanimanje, već poziv, i to se sve više prepoznaje u javnosti. Pa ja se nadam da jesu. Ne mogu govoriti u ime njih, ali mislim, s obzirom na ove naše ovdje uvjete rada, mislim uvjeti rada su ok, nego na naše bolesnike, koliki je obim pacijenata i obim posla. I vjerojatno neko svoga ima ovdje koji je u COVID-u i koji će prenijeti. Koliko se trudimo, koliko dajemo svoj maksimum, koliko će stvarno imati više sluha prema nama i obzira. Pa mislim da se cijeni onaj ko nas treba, vrlo dobro zna koliko im značimo, ona lijepa riječ, podrška, i kad vi pacijentu kažete u krugu njegove obitelji, vi to možete, bit će bolje, pomoćemo, to je, mislim da su naši pacijenti itekako svjesni koliko im značimo. Sestre sam upoznala u bolnici. Patronažne sestre poznajem dobro jer radim kao njegovateljica i imam sve najbolje o njima, mogu sve najbolje reći. Dosta težak posao, rijetko ko se više odlučuje na njega. Je, samo onaj koga neizmjerno voli i ko je odlučio posvetiti se tome i živjeti život medicinske sestre.
Međunarodni dan medicinskih sestara obilježava se u spomen na datum rođenja začetnice modernog sestrinstva, bolničarke Florence Nightingale, koja je polovicom 19. stoljeća inicirala ulazak profesionalno obrazovanih žena u zdravstvenu njegu bolesnika. Zato svim medicinskim sestrama od srca čestitamo njihov dan. 11 najperspektivnijih startup poduzetnika dobilo je gotovo 1 000 000 kuna nagrade bespovratnih županijskih poticaja za njihove IT projekte. Svečanost uručenja novčanih nagrada upriličena je u prostorijama PIX-a, predinkubacijskog IT centra Splitsko-dalmatinske županije na FESBU, a nagrade najboljima uručio je splitsko-dalmatinski dožupan Luka Brčić. Splitsko-dalmatinska županija dodijelila je ukupno 550 tisuća kuna trima startupovima za razvoj IT sektora u županiji. Riječ je o nagradama za projekte prijavljene na GrowIT natječaju pod okriljem programa poticanja IT poduzetništva na području Splitsko-dalmatinske županije, koji se realizira u okviru projekta ICT Županija i web platforme Digitalna Dalmacija. Na natječaj se prijavio ukupno 41 IT poduzetnički projekt u dvije kategorije, IT poduzetnici početnici za projekte u inicijalnoj fazi razvoja i već osnovane IT tvrtke za sufinanciranje daljnjeg rasta i razvoja. Ta želja nam je da te ljude približimo javnosti, institucijama i da ih poput županije financiraju i druge ustanove, ali i financijeri vanjski, jednostavno da postanu vidljivi i da dobiju onu potporu koju zaslužuju. Ovi IT stručnjaci su zasigurno jedan primjer onih ljudi koji ne trebaju previše tražiti posao. Kada pričamo sa ljudima iz našeg zavoda za zapošljavanje, nikada nema slobodnih ovakvih radnih mjesta, znači svi su angažirani, znamo da je ovo stremljenje za budućnost. Najbolje od njih izabralo je stručno povjerenstvo sastavljeno od priznatih ljudi iz svijeta startupa, projekata i biznisa na domaćem i međunarodnom tržištu. Dakle, startupi koji su bili vrlo, vrlo raznoliki, imali su neki od njih vrlo hrabre namjere da realiziraju i kompleksne projekte u području hardvera i da internacionaliziraju svoje poslovanje na međunarodno tržište. Sudeći prema kriterijima koje je bilo potrebno zadovoljiti, nije bilo nimalo jednostavno zaslužiti prva mjesta. U ovoj finalnoj fazi imali smo 7 kriterija. Ti kriteriji su uključivali razumijevanje problema i potrebe na tržištu, uključivali su inovativnost rješenja i njenu mogućnost realizacije, tržišni potencijal, uključivali su dosadašnji pokazane rezultate, odnosno trakciju na tržištu, dakle ostvarene prodaje i slično, mogućnost skaliranja, odnosi s konkurencijom i kvalitetu tima. Dakle, kriteriji su bili dosta složeni, ocjene su tu varirale, neki od kriterija imali su veći značaj, neki manji značaj, ali evo u konačnici mislim da smo uspjeli donijeti jako kvalitetne i realne procjene. U kategoriji već osnovanih IT tvrtki prvu nagradu bespovratna sredstva u visini 250 tisuća kuna splitsko-dalmatinski dožupan Luka Brčić uručio je Mariju Ljubičiću za projekt električnog bicikla koji je ujedno i turistički vodič. Drugu nagradu u visini 200 tisuća kuna osvojio je Đani Vrsalović za projekt bežične komunikacije velikog dometa i propusnosti zasnovanom na standardnom Wi-Fi protokolu, dok je treću nagradu od 100 tisuća kuna dobio Ivan Krcatović za projekt ispitna stanica. U kategoriji mladih i tek osnovanih IT tvrtki nagradu u visini 70 tisuća kuna osvojio je Mario Damjanović, dok su Dejan Grepo i Vanja Perić jedni od onih koji su dobili 50 tisuća kuna za vlastite projekte. Mobilnu aplikaciju za digitalizaciju hrvatske obale, to jest plaža, koja će eto prvi puta u povijesti Hrvatske da će uspjeti digitalizirati hrvatsku obalu kao takvu, ne samo u Europi, nego prvi puta u cijelome svijetu da će jedna država imati kompletno digitaliziranu cijelu obalu. Za sada smo na negdje preko 25% smo obavili posla, a do sezone planiramo eto uz još veću suradnju sa turističkim zajednicama digitalizirati, znači kompletno 100% hrvatske obale. Mi smo mladi startup koji je krenio prije 2 mjeseca i radimo online uživo performance za kreativce. Znači ovo je platforma namijenjena za kreativce. To je online, svaki kreativac ima svoju virtualnu pozornicu, što znači da oni imaju svoj kanal gdje mogu doći prezentirati svoj rad i to širi diljem svijeta. Znači može ih gledati neko iz Kanade, neko iz Kine, neko iz Poljske, oni mogu biti ovdje, nebitno, nisu ovisni o lokaciji. Kako bi ovi mladi ljudi bili umreženi, osnovana je i digitalna platforma za IT-evce pod nazivom Digitalna Dalmacija.
Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!